On Cafe vam predstavlja. Kud mene ova muka snađe? Aha, ja šta smo radili? Ja ću se od vas dvojica slugirat'! Kud mene ova muka snađe... Jo, Dragane, šta je sad? Šta, šta je sad? Čovječe, bio sam jutro sa Sabom, išli kod Đure Podvarka po kiselom mlijeko. Pa, ma, Sabina mater ima one bradevice, ne moglo volke su, grozdovi, čovječe su i nastali I kaže on meni, dođe, tjesto kaže u povjerenju. Ja kažem, šta je Sabo? Kaže, najebali ste vas trojica danas načiti. Kako to misliš? Šta je? Kako? Inspekcija, kaže, dolazi. Inspe... To to neki republički inspektor. Ma ima, kaže, izgaće da ne strese. A. Sve će nam gledat. Efikasno, šta ja znam tamo vamo. Šta smo radili cijele godine, šta ja znam tamo vamo. Predmete riješi, riješ. Dobro, Savljev lično kaže da je zvao. Pa je taj što je bio sad u elektronosnabdjevanju. On je do 19 časova popodne. A. Ljude držu, ej! Devetnaest. I šta se dogodilo drugi dan? Direktor elektrosnog djevanja. Tema ga odletio. A mi? Pa letit ćemo ko Super Galeb G4 odavde. A kako sad to pomislim? Pa, pa oni moraju da postuju što neko ima i pored poslova da privatan život. Ja imam sad u pola, u pola jedan imam zakazan bazen. Imam probu posle toga. Dobro, u tri idem sa, ovaj, sa ovim mojima Bobanom i Dekim na Ceđinu. Pa šta ti, dečko, radiš, jebote, sunce? Ti imaš obaveze. Ti imaš abaveze! Ti! A ja? Ja imam preduzeće od 1200 grla da kažem. Treba da se žigoše svako ispod pera. I ti sad meni pričaš da ti imaš obaveze. A ne. ne, ne, ja ću poluditi ovde. Ja ću ovde poluditi. Ja sam najodgovorniji, da ne kažem šef odeljenja. Mene će na sitne muke kineske stavljati. Čekaj, čekaj, čekaj malo, Đok. Čekaj, stavljaj A šta ti, ti kakvu imaš? Kakva se proba ima za vrijeme radnog vremena? Jel balavac? Imaš grupu, jel? Drljaš gitaru, a? To se, hoće sad i minjicu staviti. A u kako sam je ja, moj Milošu, kad mi je došao kuć, na jedan sam mu išću <laughs> Crni bombardjer, on meni viče. Ne sviram, nego glumim. Boban neki i ja smo u amaterskom, nije smešno u amaterskom pozorištu jednom i spremamo sad predstavu. Pa šta? Šta ja vama pričam? Vi ne znate ništa o daskama koje život znači. Ništa. Pa ne znate. Ja ne znam ništa o daskama. Pa jesi ti normalan? Pa kako ti nije sramota još da me vrijeđaš tako? Pa čuj, ja sam ja u Šipa dorma poslije srednje škole se zaposlio. Radio na cirkularu. Oblikovo te iste daske. Pa osfikaralo mi dva prsta, čovječe, dragi. Ja sam morao 20 km na 40 peri pječke samo da bi izašli. Misliš da se funkciju skroz? Nisu, evo vidi kako stoje. Jel vidiš kako stoje Od njih? O tome va? ćete pričati ispod mosta kad vas otpuste! Ako krenu da gledaju zatečeno stanje, što oni često rade? Mi smo ugasili sva trojica. A ovako, znači, da jednostavno mi odemo, zaključamo, oni dođu, nema nikog. Pa dok mi opet na red, razumete kako to ide? <laughs> nema nikog. Republički inspektor iz Beograda guzicom otvara vrata. Nema nikog. Pa šta ako dođe sam? To ti je još gore. Ako krene predbete sam da ređe i da babra. Pa mi da neće primijetiti predmete kao što su recimo Kornjača, kao što je recimo Kuro Tresinanka, kao što je Mitra miter Mitar, kao što je onaj Munteanu. Ne, neće primijetiti ništa. Nek' je to čabar. Da se pravimo mrtvi. Šta? Ha? Ma da polegamo po stolu, pravimo se mrtvi. Pa? Kako? Pa kod nas uvijek kad je opasnost, ako se najdeš u šumi, na primjer. Uglavnom je opasnost ove međe, momo razumiješ? Ti se samo zalegneš i praviš se mrtav. Ne dišeš jedno 15-20 minuta, on onom njučicom ti malo gunčicu tu prodrlja i ode dalje. Što ja znam, ode kod one njegove ženke, bose tamo vamo. Otkud ja znam? Bravo. Razumiješ? Sjajno. Čestitam ti, Dragane, stvarno fantastična ideja da se pravimo mrtvi u kancelariji. Jesi to povukao iz Sarajevske škole odbrane ili šta? Aj, uzbidi se! Ne, vidi, da ti kažem. Mi moramo da uradimo isto kao što smo uradili 88. kad su dolazili da provere one babine menice iz komiteta. A, kad se rasplakao pred cijelom Gajdobrom. Ono kad sam rekao, ja sam Harcegovac, ostavite me... Ne tebe. to! Agrokomerc! <cultures> Aaaa, da se pravimo ludi. Šta ste radili? <laughs> pa slušaj Boška, da ti ja objasnim u državnim preduzećima je kao u životu. Kad za nekog misliš da je lud, ništa ga ne pitaš, ne daš mu ništa da radi, zaobiloziš ga, razumiješ? Tako ćemo i biti. Ma dajte, provalit na nas odmah, je s vama. Provalit će nas, pa ajde, pa. ti si glumac. Ti si neki glumac u nekoj trupi. Ti treba da znaš da glumiš. Jel znaš, pa da, znam da, Jel znaš da praviš face od ludaka? Znam. Ajde ovako pravi. Ajde. Aj, jabo. znaš ovo? Katastrofa. Jesk za Glas da ti je! Glas! Pa ne vredi, to je slaba karika. Što bi rekao Lazar Masni, nemaš ti, dečko, mastila u jastručiću da prsneš onog mastila njihovog. 88. Znaš šta sam ja bio? Hong Kong. Znaš što se popne na zgradu veliki. U jednoj ruci drži ženu, u drugom lomi avione. To sam bio. Hong Kong. Dragan Škot. sukta, Bez gaća. A Marjanović? Znaš koliki je Pa kovrđa u kosu kad se... O, namacko! Ha, kaže, ja sam na vanku kanu, ako pitaju, isti crnac. Kad su ušli drugovi iz komiteta, kad su nas vidjeli, zatvorili vrata, nisu dolazili više do raspada Jugoslavije. Tako ćemo da uradimo. Nama treba samo dobar kostim, dobar kostim. Kostim, dobar... Dragane, di su ti uniforme, jel umiš u kolima? Ej, e, pa jutro sam čovjek pola proda, pola odnio kod joj u kemijsku čisti Zamislite njega, on čisti bez vode, to kemijsko, to uopšte ti voda ne treba. Pa ja se. imam kostime. Pa ovo sad što nosim na probu. Vadi, daj da vidim. Pa imam ja ovo za Boba na deke Hvala. i mene. Glavni arhivator Čorkov Đorđe je privedan. Ko je to? Klač, ti si bilo? Dolaze! Aj, ja. A ja, dobro! Dolaze. Evo tu. Šta tu? Odmah ja, se moramo obući. gdje ti glumiš? Sad kad dođu, vi samo čutite. Puste mene da pričam. Ja ću s njima da pričam, a vi čutite. Doći će silni moćni, puni sebe, tražit će da im predamo našu zemlju i vodu, rešene predmete, tek tako u ruke da im damo, a mi arhivatori ipak imamo neku reputaciju koju treba, da kažem, očuvati! Tako je, Đorđe! Čekaj, Ovo je ludilo! Čekaj, je arhiva! Svido! Pa sad će misliti da smo ludi. Na 100 100. Pa, da, sto od sto. Pa Kad neki kvadrat. moj plan nije prošao? Kad neki moj plan nije prošao? Ajde, reci ti. Ajde, molim te. Uprav si. Sad neće doći još četiri godine, sigurno. Dotad, odo ja u penziju. Možda Boškić i nauči da glumi. Daj rakiju. Jel vidiš, Boškić, kako treba da se glumi? Koja je to rakija? Šta je to? Bo koja će biti ono što sam je zakopo, brate, bili ne. za Miloša, a? Direktore! Gospodine direktor, vaša sestra čila. Potkud smo spa... mi znali, mislim, nismo Šta da se reši predmet? Mi smo mislili, gospodin mi smo mislili da dolazi ove u inspekciju, kako da kažem, pa kao da se našalimo s njima, da opusti se ta atmosfera, razumite? Znate, ne dolazi nikakva inspekcija. Vratit ću ti ovo, Sabo. Vidjet ćeš kada ću te kod Đure Podvarka po kiselom mlijeku. Dobro. Pa razumem. Razumem, gospodine direktor. Da. Kud mene ova muka snađe. Aj ja, šta smo uradili? Ja ću se od vas dvojica šlogirat! I Bobo, šta ti je rekao? 20% splat dva mjeseca. Jadna mene, mili Bože, ja pa kako ću sad kredita vraćam? Pa ne može biti gore od ovog. Sad, evo je ova žena ponovo izgleda. Sad samo ćutite, pustite mene, molim vas. Sad samo ću možda nam i u manji kazno Sestričino! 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 Ajо, vide stigo i više krno. Državni posao vam je omogućio Om Cafe.